Dobar dan, drage učenice i učenici petog razreda. Moje ime je Alenka i danas ćemo kroz ovaj video zapis učiti o raspodjeli i kruženju vode na zemlji. Znam da ste u nižim razredima osnovne škole naučili puno toga u vodi i nadam se da ćemo kroz ovu današnju lekciju to znanje nadograditi. Cilj nam je ostvariti sljedeće ishode. Opisati osnovne pojavne oblike vode na zemlji, usporediti zastupljenost slatke i slane vode, te opisati kruženje vode u prirodi. A nadam se da ćemo ostvariti i neka očekivanja među predmetnih tema, kao što je održivi razvoj. Uočit ćemo da u prirodi postoji međudjelovanje i međuovisnost, te ćete uz moju pomoć ili samostalno uspoređivati i odabirati potrebne informacije među pronađenima. Na samom početku, evo nekoliko uputa za rad. Za vrijeme praćenja videa imajte ispred sebe geografsku kartu svijeta i bilježnicu u koju ćete rješavati zadatke. Kad dobijete zadatak, slobodno zaustavite video, uzmite si vremena za njegovo rješavanje koliko vam je potrebno, a potom ponovo pokrenite video. Za rješavanje nekih zadataka trebat će vam računalo i pristup internetu. Poveznicu navedenu na slajdu prepišite u adresnu traku kako bi vam se otvorio izvor podataka. Pripremila sam i jedan praktični rad, odnosno pokus. Za njega je potrebno osigurati sljedeće. Jednu kantu od 10 litara ispunjenu vodom, ljevak, 5 plastičnih boca zapremine 2 litre, 2 čaše zapremine 2 decilitra, jednu čašu zapremine pola decilitra, te posudu kakva se nalaze ovdje prikazana na fotografiji koja će vam služiti za očitavanje volumena tekućine, a nadam se da je imate negdje u kuhinskom priboru. Za početak želim da razmislite je li na sve tri fotografije prikazana voda. Nadam se da ste odgovorili potvrdno i da ste prepoznali da sve tri fotografije prikazuju vodu, ali u nekim različitim oblicima. Naime, obzirom na stanje okoliša, naročito temperature, voda se može pojaviti u nekoliko pojavnih oblika kojih zapravo nazivamo agregacijska stanja vode. Njezino najpoznatije stanje je tekuće stanje i voda se u tekućem stanju nalazi na temperaturi od 0 do 100 stupnjeva Celzijusa. Drugo agregacijsko stanje vode je plinovito stanje, to jest vodena para. Vrelište vode je na temperaturi 100 stupnjeva Celzijusa i tada se događa isparavanje vrenjem. Međutim, isparavanje hlapljenjem događa se i na mnogo nižim temperaturama i to je razlog da je zapravo atmosfera ispunjena vodenom parom. Važno je razumjeti da je vodena para zapravo nevidljiva. Na primjer, oblaci kojima se često simbolički prikazuje vodena para zapravo nisu vodena para, već nakupine sitnih kapljica vode ili kristalića leda. Treće agregacijsko stanje vode je kruto ili čvrsto stanje, to jest led, a događa se ako je temperatura niža od 0 stupnjeva Celzijusa. I evo prvog zadatka za vas. Promotrite priloženu fotografiju i pokušajte prepoznati u koliko se pojavnih oblika nalazi voda na fotografiji. Nadam se da ste prepoznali sva tri pojavna oblika vode, tekuće, kruto i plinovito, ali još jednom naglašavam da oblaci nisu plinovito stanje vode, već da je vodena para u atmosferi zapravo nevidljiva. Zbog promjene uvjeta okoline, naročito temperature, voda mijenja svoja agregacijska stanja, a te promjene mogu ići u svim smjerovima kao što je prikazano na ovom crtežu. Dakle, voda može iz tekućeg preći u plinovito i kruto stanje, iz krutog u tekuće i plinovito stanje, a iz plinovitog stanja i u kruto i u tekuće stanje. Vaš sljedeći zadatak je razmisliti kako bi promjene agregacijskih stanja vode mogli dokazati jednostavnim pokusima. Evo nekoliko ideja za pokuse, a vjerujem da ste i vi razmišljali na sličan način.
Za prelazak iz tekućeg u kruto stanje može se staviti plastičnu bocu do polovice napunjenu vodom u zamrzivač i pratiti stanje vode. Dakle, potrebno je sniziti temperaturu vode. Ovdje je vrlo važno reći da plastičnu bocu ne smije se napuniti sasvim do kraja vodom, jer će led imati veći obujam od vode i uzrokovao bi pucanje boce. Za prelazak iz krutog u tekuće stanje, plastičnu bocu sa zamrznutom vodom može se ostaviti na sobnoj temperaturi da se otopi. Dakle, potrebno je povisiti temperaturu. A za prelazak iz tekućeg u plinovito stanje može se napraviti vrlo jednostavan pokus, tako da se stavi voda u lončić te se zagrije do vrenja. Ako se dovoljno dugo zagrijava, sva će voda zapravo ispariti. Sljedeće dvije promjene agregacijskih stanja nije lako dokazati malim kućnim pokusima, međutim one se u prirodi događaju. Prelazak iz krutog u plinovito stanje događa se, na primjer, kada snijeg u dubljim slojevima isparava zbog topline tla. A prelazak iz plinovitog u kruto stanje događa se, na primjer, naglim hlađenjem zraka u kojem ima puno vodene pare. To se može dogoditi zimi, na primjer noću, kada se zrak koji je jako zasićen vodenom parom, dakle kada mu se snizi temperatura, tada taj zrak iz plinovitog stanja prelazi direktno u kruto stanje, tako da se stvaraju kristalići leda koji se prime za vlati trave ili za grančice drveća i na taj način nastaje inje ili mraz. Vaš sljedeći zadatak odnosi se na kruženje vode u prirodi. Pogledajte video zapis o kruženju vode u prirodi i odgovorite na pitanja koja se nalaze na ovome slajdu. A video zapis nalazi se na poveznici koju ćete prepisati u svoju adresnu traku. Sada ćemo zajedno izvršiti analizu zadataka, odnosno odgovoriti na pitanja. Kako se još naziva kruženje vode u prirodi? Dakle, drugi naziv za kruženje vode u prirodi je hidrološki ciklus. Što je uzrok isparavanju vode s površine zemlje? Nadam se da ste gledajući video zapis uočili da je to sunčeva toplina koja je zapravo pokretač kruženja vode u prirodi. Što se događa s vodenom parom u višim slojevima atmosfere? Dakle, vodena para zbog niže temperature zraka u višim slojevima atmosfere prelazi u tekuće i kruto, čvrsto stanje. Kako se voda iz atmosfere vraća na zemlju? Vraća se u obliku padalina, a to su najčešće kiša, snijeg i tuča. Sada dolazimo do praktičnog zadatka kojeg sam najavila u uvodnom dijelu. Nadam se da ste pripremili potreban pribor. Evo slijedi opis aktivnosti. Najprije u boce natočite 9,75 litara vode i ta će voda predstavljati slanu vodu na zemlji. Ostatak od 2,5 decilitra rasporedite u tri pripremljene čaše na sljedeći način. U prvu čašu, koja predstavlja vodu u snijegu i ledu, stavite 1,75 decilitara. U drugu čašu, koja predstavlja vodu u podzemlju, stavite 0,73 decilitra vode, a u treću čašu, koja predstavlja vodu u jezerima i rijekama, stavite preostalu vodu, a to je negdje oko 0,025 decilitara. Sada kada ste tako rasporedili vodu koja vam se nalazila u kanti od 10 litara i koja je zapravo predstavljala svu vodu na planeti Zemlji, možete uočiti da je zapravo vrlo malo vode koja je slatka i koja je dostupna ljudima. Slanu vodu predstavlja oko 97,5%, a slatku vodu oko 2,5% vode na Zemlji. Nadam se da vam je ovaj pokus puno slikovitije prikazao usporedbu zastupljenosti slane i slatke vode nego postotni udjeli, to jest brojke koje sam vam izrekla. Nadalje treba razmišljati je li sva slatka voda, ovih 2,5% vode na zemlji, dostupno ljudima. Ako bolje razmislimo, naravno da nije. Voda u jezerima i rijekama često je zagađena i ne može se koristiti, voda u snijegu i ledu često je nedostupna, a voda u podzemlju, iz koje zapravo crpimo najviše pitke vode koja nam je potrebna za život, također često nije sasvim dostupna. Dakle,
možemo na kraju zaključiti da je vrlo malo pitke vode dostupno ljudima. Drugi veliki problem koji ćemo uočiti ovim zadatkom je prostorna raspodjela zaliha pitke vode. Analizirat ćete tematsku kartu koja prikazuje zalihu vode za piće u metrima kubnim po jednom stanovniku u 2014. godini. Podaci na karti su prikazani po državama svijeta, a karta se nalazi na poveznici navedenoj ovdje na slajdu. Kada otvorite kartu, analizirajte je vodeći se sljedećim pitanjima. Sada ćemo zajedno analizirati odgovore. Koji kontinent ima najmanje dostupne vode za piće po jednom stanovniku? Nadam se da ste uočili da je to upravo onaj najsiromašniji kontinent, a to je Afrika. Služeći se političkom kartom svijeta i tematskom kartom, na poveznici navedite nazive pet država koje imaju najviše zaliha vode za piće po jednom stanovniku. Nadam se da ste uočili na tematskoj karti da su to sve one države obojene tamno-sivom bojom, kao na primjer Kanada, Brazil, Rusija, Australija, Finska. Treći zadatak bio je da ukratko opišete stanje u Europi. U Europi postoje velike razlike među državama vezano za zalihe vode za piće po jednom stanovniku. Ima država s jako velikim zalihama, dakle onim većim od 10.000 metara kubnim, kao na primjer Norveška, Finska, Švedska, Island, Irska. Također je zanimljivo znati da su to države koje su vrlo rijetko naseljene. A s druge strane postoje države koje imaju vrlo male zalihe vode za piće, dakle manje od 1.000 metara kubnih, kao na primjer Mađarska, Moldavija, Nizozemska. Hrvatska pripada u kategoriju od 4000 do 9999 metara kubnih po stanovniku, što je zapravo vrlo zadovoljavajuće. Koji zaključak o zalihama vode za piće u odnosu na broj stanovnika možete donijeti nakon analize tematske karte? Nadam se da ste došli do ovog zaključka, a to je da zalihe vode za piće na svijetu su vrlo neravnomjerno raspoređene. Na kraju možemo zaključiti. Pitka voda je važno prirodno bogatstvo, jer bez vode nema života. Malo je pitke vode u odnosu na ukupnu količinu vode na zemlji. Znate i sami kako je vodu lako onečistiti, a zalihe vode neravnomjerno su zastupljene na zemlji. Sada ćemo provjeriti jeste li ostvarili planirane ishode. Možete li opisati osnovne pojavne oblike vode na zemlji, usporediti zastupljeno slatke i slane vode, te opisati kruženje vode u prirodi? Provjerite na način da odgovorite na pitanja koje se nalaze na sljedećoj poveznici. Drage učenice i učenici petog razreda, to je bilo sve za danas. Hvala vam na pažnji i do sljedećeg slušanja.